Naravno, prvo da se te pobunci ne zavladuju dok ste vi bili siti. Zato što je vama bilo toplo, a njima hladno. Dok ste vi koristili žeg, pićem i po vlastitom izboru u željenim količinama, njih se osudili na jučnu žlipu vode dnevno. Gospodo sabornici, vaše dane ste provodili u svojim uslužnim domovima sa isto takvim uredima, a Vukovarcima ste dodijelili vlasne i tamne podrume. Za vaše noći odabrali ste tople i meke pokrivače, njima ste prepustili mokre i smrdljive deke. Zar zaista mislite da su zato svi ovi ljudi dali svoj glas? Zašto ste naše bebe i našu djecu potrudili na krastavost? Da li su ove infekcije svijeta rezervirane za djecu Vukovara? Poslužujem vas, gospodo zastupnice, i sa sve njihove boli, za sva strah kojem su ispunjene dječji oči, za svaki prigušeni krik, za sve suze isplakane i neisplakane. Poslužujem vas, gospodo sabornici, za svaku naživo odrezanu herojsku ruku, nogu, za svaku naživo obrađenu ranu i izvedenu operaciju. Poslužujem vas za sve boli gladnih i žednih ranjenika, za sav očaj i umor naših resnika i ostalog medicinskog osoblja. Obslužujem vas za sve smrti koje su nastupile zbog nedostatka krvne plazme i adekvatnih lijekova. Obslužujem vas za sav očaj borca kada je shvatio da više nema čime napuniti svoje oružje. Obslužujem vas, gospodo sabornici, za trenutak iznenađenja kada su Vukovari stigli nepobitni materijalni dokazi da Republika Hrvatska raspolaže ljudstvom i svim sredstvima potrebnim za proboj puta te obranu Vukovara, ali isto ne želi biti zapotrebljena, odnosno dostaviti zapovjedništvo operativne grupe Vukovar, Vinkovci, Županja, a koje je zapovjedništvo zahtijevalo za izvršenje zadatka koji je postavljen pred njih. Obslužujem vas, gospodo, za svog ovog trenutka na kojem je Vukovar shvatio da između vas, Hrvatskog sabora, Hrvatske vlade, predsjednika Republike Hrvatske i Četnika, nema nikakve razlike. Obslužujem vas, gospodo, za svu sramotu koju ste nanijeli hrvatskom narodu zastupajući ga. Hrvatski narod nije vas za ovo ovlastio i zato vas obtužujem za istaju. Obtužujem vas, gospodo, zato što ste stajali ispod svetinje hrvatskog naroda, ispod hrvatske trobojnice, a izdajnici se to nikada ne smiju dopustiti. Pokaljali ste nam zastavu i zato vas obtužujem. Zato što ste svojim zločinačkim ucima djelali za svoju lijeku himnu, koju su djelali heroji Trpinske ceste, heroji Lušca, heroji Ničice, Krajmišta, Borova naselja, heroji Bogdanovaca. Heroji Vukovara djevali su je dok su branili Vukovar u tijeku borbe, da su sahranjivali raskomadane ostatke svojih prijatelja, djevali su je dok su umirali. Poslužujem vas, gospodo, što si uzimati to pravo, se dopustilo je da vi, pod tim blagoslovom Vukovar umire, djevate pjesu ljudi koje ste osudili za mučeničku smrt. Poslužujem vas za sudjelovanje u masakru nad stanovnicima i braniteljima Vukovara. Poslužujem vas, gospodo, za smrt Vukovara. Materijalni dokazi vaše nesumnjive krivice bit će dani na uvid hrvatskom narodu i cijeloj svjetskoj javnosti. Ne zavaravajte se da ćete vi doći prije do njih. Ne možete, garantiramo. Također garantiramo da ćete u budućnost ući i ostati u povijesti kao izdajnici i zločinci i da ćete do kraja svog života lijekati i ustajati sa sjećanjem na Vukovar. U potpisu Vukovar. Siniša Glavašević. Priča o gradu. Odustajem od svih traženja pravde, istine. Odustajem od pokušaja da ideale podredim u vlastitom životu. Odustajem od svega što sam još jučer smatrao nužnim za nekakav dobar početak ili dobar kraj. Vjerojatno bih odustao i od sebe sama, ali ne mogu. Jer tko će ostati ako se svi odreknemo sebe i pobjegnemo u svoj strah? Kome ostaviti grad? Tko će mi ga čuvati dok mene ne bude, dok se budem tražio po smetlištima ljudskih duša, dok budem onako sam bez sebe glavinjao, ranjav i umoran, u vrućici, dok moje oči budu rasle pred osobnim porcom? Tko će čuvati grad? Moje prijatelje. Tko će Vukovar iznijeti iz mraka? Nema leđa jačih od mojih i vaših. I zato, ako vam nije teško, ako je u vama ostalo još mladenačkoga šaputanja, pridružite se. Netko je dirao moje parkove,
klupe na kojima su još urezana vaša imena, sjenu u kojoj ste istodobno i dali i primili prvi poljubac. Netko je jednostavno sve ukrao, jer kako objasniti da ni sjene nema? Nema izloga u kojem ste se divili vlastitim radostima. Nema kina u kojem ste gledali najtužniji film. Vaša je prošlost jednostavno razorena. I sada nemate ništa. Morate iznova graditi. Prvo svoju prošlost, tražiti svoje korijene, zatim svoju sadašnjost. A ako vam ostane snaga, uložite je u budućnost. I nemojte biti sami u budućnosti. A grad, za nj ne brinite. On je svo vrijeme bio u vama, samo skriven da ga krvnik ne nađe. Grad, to ste vi.